Gost dnevnika je guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine, Senad Softić. Hvala što govorite za O-kanal. Dobro večer, hvala na pozivu i priliku. Danas redovan godišnji sastanak grupe zemalja članica Svjetske banke i MMF-a Bosna i Hercegovina domaćin. Pa koliko je važan takav susret u ovo današnje vrijeme teške ekonomske situacije ili se na ovom današnjem sastanku fokusiralo samo na trenutne probleme? Radi se o vrlo značajnom sastanku, redovnom sastanku konstituencije i ovo je prvi put nakon dvije godine da se uživo sastanemo i Bosna i Hercegovina i domaćin jednom vrlo izuzetnom skupu na kome su gosti dvije najvažnije osobe posle predsjednika i Svjetske banke MMF-a. Imamo ovdje 12 guvernera centralnih banaka, toliko imamo i ministara financija, ministara vanjskih poslova. Sve u svemu vrlo važan, pogotovo što je tema važna u današnjem vremenu. U suštini naslov ovog skupa je kako iz krize do oporavka, kako odgovoriti na sve veću inflaciju i rast cijena i kako suzbiti ovaj rast cijena energenata, odnosno riješiti problem energetske krize koja nas vjerovatno očekuje krajem godine, odnosno ove zime. Dobra je ovo prilika za Bosnu i Hercegovinu da se razgovara o programima MMF-a i Svjetske banke. Imamo li konkretne projekte ili korake koje želimo u narednom periodu? Mi u stvari uglavnom razgovaramo kako prebroditi ove izazove s kojima su se susreli ovu godinu i ovo vrijeme koje je pred nama. Tako kao što sam rekao, u fokusu je inflacija, u fokusu je lanci snabdijevanja energijom, prevashodno i hranom. I sve ove zemlje koje su članice holandsko-benelijske konstituencije, pored nas, tu su i Crna Gora, Hrvatska, Ukrajina, Izrael, Belgija, Bugarska, Rumunija. Svi oni imaju iste probleme. Svi smo Moldavija, Gruzija, gotovo te zemlje koje graniče sa Ukrajinom. Tako da je u fokusu kako savladati ove izazove koji su vrlo veliki i pred sve vlade, pred sve centralne banke je postavio velike zadatke. Ja se nadam da ćemo s krajem današnjeg dana imati neke zaključke koji će moći da nam pomognu svima nama, uključujući ove velike međunarodne finansijske institucije kao Svjetska banka i MMF, kako da prebrodimo ove probleme s kojim se susrećemo. Sve zemlje se suočavaju sa istim problemima. Jeste li razgovarali sa guvernerima koje mjere su druge zemlje poduzele da bi poboljšale ekonomsku situaciju? Da, mi u stvari u našim bilateralnim susretima razgovaramo o ovim temama i razgovaramo šta pojedine zemlje, šta pojedine centralne banke mogu da čine i čine. Tako da svi smo negdje na istom zaključku da bi trebalo pokušati obezbijediti neku alternativu sa ovim izvorima, da bi trebali da imamo neku potporu prema najugroženijim kategorijama, a izvori su najvjerojatnije s kojima mi treba da razgovaramo su ove velike međunarodne finansijske institucije. Da li MMF razmatra posebne aranžmane za pomoć državama pogođenim visokom inflacijom? MMF je dva puta intervenisao prema svim zemljama, to je, da vas posjetim, onaj RFI program te brze pomoći svim zemljama. Kasnije je taj bio RSDR alokacija koja se desila prošle godine od nekoliko stotina miliona prema svim zemljama pa i Bosni i Hercegovini. Trenutno nismo razgovarali o programu, iako s naše strane izražavamo interes da se razgovara u tom smislu. MMF će najvjerojatnije sačekati rezultate izbora pa da pravi taj aranžman i pregovore čim se formira nova vlast, odnosno ja mislim da ćemo već krajem novembra otpočeti takve jedne razgovore sa Međunarodnim monetarnim fondom. A jeste li razgovarali o tome koliko su zadovoljni dosadašnjim reformama? Znamo da svaku tranšu koju smo uzeli obavezali smo se reformama i napretkom. To će biti tema tih pregovora koji su pred nama, tako da nismo taj proces ni otvarali, nego smo rekli da nam to prestoji. Danas smo razgovarali i razgovaramo ovih dana samo kako izaći u susret ili kako predvidjeti ili riješiti ove probleme koji su izazovi koji su pred nama kad je u pitanju energija, inflacija i kako izaći iz krize jednom riječu. To nam je u fokusu. Hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika. Hvala vama.